dalje kontinuirano nastavlja sa svojom dobrotvornom i humanitarnom akcijom Darujmo od srca. Prije par mjeseci smo već bili ovdje, sada smo ponovno se vratili sa garderobom. Svi već znamo da se raspremaju, da se rasprema ljetna garderoba, spremamo zimsku, pa evo i mi da pomognemo siromašnjima i beskućnicima, a najlakše ćemo to napraviti ovako, darivši Crvenom križu, gdje oni imaju točne podatke svih onih socijalno ugroženih obitelji kojima će dalje proslijediti tu garderobu. I želim napomenuti još jednu akciju koja će se dogoditi u četvrtak, to je 19.9. gdje imamo dobrotvorno darivanje krvi u Županijskoj bolnici Orašje.